Dobrodošli na predstavljanje projekta Naša mala knjižnica u organizaciji Izdavačka kuća Ibis Grafika. Moje ime je Danijela Varga, u Ibis Grafici sam zaposlena kao stručni suradnik odgojitelj na projektu Naša mala knjižnica za poticanje čitanja među djecom vrtićke i školske dobi. A sa mnom je danas profesorica Anita Petistantić. Ja bih vas profesorice zamolila da se sami predstavite. Da se sama. Ja sam profesorica na Filozofskom fakultetu, predajem južnoslavenske jezike više nego književnosti, ali na odsjeku za južnoslavenske jezike i književnosti. Dosta prevodim sa slovenskoga, a zapravo najveća mi je strast, i to je razlog zbog kojeg sam danas ovdje, je poticanje čitanja među mladima i rad s odgojiteljima i posebno rad sa učiteljima i sa djecom. Dakle, to je nekakva moja podloga u toj priči. Možete li nam reći ponešto o problematici čitanja u školama? Mogu. Naravno, ja se osobno bavim čitanjem već neko vrijeme, rekla bih 10-15 godina. I napisala sam i neke knjige, neke samostalno, neke u suautorstvu sa svojom najmlađom kćeri o čitanju i o tome kako se može čitati, poticati čitanje. Međutim, ono što mi se čini najvažnijim je pitanje početnog dojma. Mislimo li da su mladi danas u ovo digitalno doba još uvijek zainteresirani za čitanje ili ne? Ja osobno smatram da su mladi zainteresirani za čitanje više nego što nam se to čini. Međutim, da neki puta nemaju prilike susresti se sa dovoljno sebi zanimljivim sadržajima. Naime, čitanje treba jako čvrsto odijeliti od čitanja lektire. Čitanje ukupno danas je raširenije nego što je ikada bilo. Dakle, mladi danas čitaju jednostavno svakodnevno u mnogim oblicima i na mnoge načine, puno više nego što su ikada prije čitali. Međutim, mi često nismo zadovoljni zato što nisu zainteresirani za lektiru. E sad, nisu zainteresirani za lektiru dijelom zato što je ta lektira sastavljena tako da njih ne dotiče, da su to teme koje su njima vrlo daleke i treba strahovito puno truda da im se te teme približe. S druge strane, neki puta nisu zainteresirani zato što čak i kad su zainteresirani za temu, je način na koji se ta tema obrađuje vrlo klasičan, onakav kakav je bio prije 20-30 godina. To je jedan od razloga, moram reći, zašto ja silno podržavam ovaj projekt Naša mala knjižnica. Jedan je zato što je sad su to već tri podprojekta, dakle Naša mala knjižnica 1, 2 i 3. Jedan je za najmlađe, dva je od prvog do četvrtog razreda i tri je ovo nešto novo što smo prošle godine pokrenuli, što mislim da je silno inovativno i važno, a to je da se uključe djeca od petog do osmog razreda. U svim našim istraživanjima i u svim svjetskim istraživanjima se pokazuje da u jezicima koji su na neki način nalik ovome kakav je hrvatski i kakva je naša literatura, gdje djeca relativno rano, relativno lako, relativno brzo i na izgled dobro nauče čitati u prvom, drugom razredu osnovne škole, namjerno kažem na izgled jer je to samo privid, da se onda, to je nekako njihov posao da dalje čitaju i mi se ne trebamo silno puno baviti njima od petog razreda dalje jer su oni već dobri čitači. To često nije točno, jer nemaju dovoljno pročitanih stranica, da tako kažem. I mislim da jako puno čitatelja u tom razdoblju izgubimo. I zato mi je silno važno da je Ibis Grafika se odlučila zato da upravo tu populaciju od petog do osmog razreda dotakne ovim projektom. Zašto mislim da je taj projekt toliko inovativan? Zato što na neki način predstavlja, ja bih rekla, alternativnu lektiru na najbolji mogući način. Dakle, ovima u školi
nudi suvremene autore, suvremene teme, na suvremen način obrađene, ne libi se. Prošle godine i pretprošle smo imali stripove. Učiteljice su rekli da ništa djeca radije ne čitaju nego stripove. Dakle, ne libi se ni ilustriranih knjiga, ne libi se ni drugačijih oblika koji su uknjiženi, ali negdje između tog vizualnog svijeta u kojem naši mladi danas žive i onoga što je klasična knjiga. I to njih onda privuče i onda s njima možeš šta god hoćeš. Dakle, evo, možda sam malo odužila, ali ja sam toliko oduševljena tim projektom da ne mogu to i ne želim skrivati. Dobro, evo sad za one koji možda nisu toliko upućeni kao mi koji u tom projektu radimo i vodimo ga, ću malo objasniti zapravo što je to Naša mala knjižnica. Naša mala knjižnica je međunarodni projekt koji je u Hrvatskoj počela provoditi Ibis Grafika 2017. godine u suradnji sa različitim europskim zemljama koje se naravno iz godine u godinu mijenjaju. I sastoji se od tri podprojekta, recimo možemo ih tako nazvati, to je baš zgodan izraz. NMK1 koji je namijenjen za nečitače i sastoji se od 6 slikovnica i kreativnih knjižica. NMK2 koji je namijenjen za čitače koji tek ulaze u taj svijet čitanja, dakle od nekakvog prvog ili drugog do četvrtog razreda osnovne škole, zajedno sa pripadajućim kreativnim knjižicama. I NMK3 za više razrede osnovne škole i uz te knjige dolaze dnevnici čitanja. Ja kao odgojitelj sudjelujem u organizaciji, najviše zapravo se bavim NMK1 dijelom projekta i autor sam većine kreativnih zadataka iz kreativnih knjižica. I ono što mogu reći je da se zaista iz godine u godinu svi u Ibis Grafici, uključujući i mene, trudimo da ti zadaci budu konkretizirani baš za rad u vrtiću, jer nam je to ta dobna skupina koja najviše zapravo u NMK1 sudjeluje. Naravno da tu imamo i misaonih zadataka, različitih kreativnih zadataka, skupnih zadataka, igara, ali zaista se trudim da svake godine ti kreativni zadaci budu vezani uz knjigu koja se čita, ali isto tako i da su vezani uz razvojne zadaće koje se u vrtićima potiču i koje se svakodnevno razvijaju, tako da se sve aktivnosti iz kreativnih knjižica i sve aktivnosti iz cijelog projekta zapravo vrlo lako mogu integrirati u svakodnevni odgojno-obrazovni rad. Mene kao odgojitelja jako veseli, veselilo me i dok sam samostalno u vrtiću radila taj projekt, a sad kao koordinatora iz Ibis Grafike me posebno veseli. To što vidim da odgojitelji sve više prihvaćaju projekt kao dio svakodnevnog rada i da ga ne odvajaju od svakodnevnih aktivnosti, nego ga jednostavno integriraju u sve ono što svaki dan rade sa djecom. I na taj način se povezuju ne samo sa djecom i sa nekakvom kulturom življenja u tom vrtiću, već se povezuju i sa širom zajednicom, ostvaruju različite kontakte i sa knjižnicama, sa školama, sa različitim socijalnim ustanovama, što je zapravo sjajno jer se djecu onda uvodi u taj nekakav širi svijet svega onog što ih čeka kasnije kad odrastu. Tako da samo poticanje čitanja nije jedina svrha ovog projekta, nego je zapravo i proširivanje vidika i djeci i odgojiteljima. Apsolutno, apsolutno. Mislim, ja se samo mogu nadovezati na ovo za školski dio. Dakle, dvije su stvari koje bih željela jako istaknuti. Jedna je kad smo počeli istraživati čitanje, onda se pokazalo da su mnogi tekstovi s kojima se mladi susreću zapravo organizirani na jedan nefunkcionalan način, da su oni samo neko opisivanje, da su oni samo neko prepričavanje. Kad razmišljate o tome koliko nas nešto uvuče u svijet, onda ako imaš neki problem i neko rješenje, ako imaš neki uzrok i neke posljedice, to su potpuno drugačiji načini mišljenja. I kad smo razgovarali s istraživačima drugdje u svijetu, pa onda i s našim učiteljima, o tome kako bi bilo dobro da je što više zapravo tekstova u kojima se vidi eksplicite taj uzrok i posljedica, taj problem i rješenje, da djeca jednostavno više iz toga zapamte, onda su rekli dobro, a šta ćemo kad su udžbenici napisani ovako kako jesu, kad su lektire napisane kako jesu, šta nam vrijedi to što ih osvijestimo kad toga nema onda u tekstovima. Govorim o tome zato što mislim da je ovo takav projekt koji tome vodi. Naime, kad dijete na neki način povežeš s njegovim jezikom, kad ga osvijestiš o tome
kakva sve značenja imaju riječi, kako se sve može čitati, na koje načine sve se može interpretirati tekst. Ono više ne može ni jednom tekstu s kojim se susretne pristupiti onako plošno kako bi pristupilo inače. I time ja mislim da ovaj projekt jednostavno razbija tu neku ustaljenost koja je negativna, taj neki plošni pristup koji je sasvim površinski. I to je, ja bih rekla, njegova možda najveća kvaliteta, uz to da donosi, kao što sam rekla, tekstove koji su djeci zanimljivi. Mene osobno u tom projektu od samog početka silno privlači nešto što bih čak nazvala velikom hrabrošću. Naime, danas u svijetu u kojem mi živimo je relativno jednostavno objaviti knjige koje su i negdje drugdje silno uspješne, koje su na nekim listama, koje su na engleskom napisane pa prevedene na razne jezika, pa prevedene na 20 jezika, pa imaš, kak bi rekla, jednu potvrdu da je to nešto što valjda valja. Međutim, kad se odlučiš prevesti knjige s jezika koji nisu toliko rašireni, kad se odlučiš prevesti knjige koje možda nisu prve na tim listama, ali su toliko zanimljive da imaš osjećaj kao izdavač da ih ne možeš ne prevesti, da nam nedostaju, da nam trebaju tu, onda je potrebna jedna hrabrost. I ja imam osjećaj da se mnoge od tih knjiga koje su s godinama uvrštavane u ovaj projekt, da ne bi dobile toliko na važnosti koliko su dobile da nisu bile u ovom projektu, zato što za njih treba više truda da ih se pročita, ali je i dobitak veći, naravno, od njihovog čitanja. Dakle, to je ta druga stvar, jer su uglavnom knjige koje su sa manje poznatih jezika u knjižicama. Za svaku knjigu su specifični zadaci, dobro osmišljeni, kreativni, međutim, ima nešto što se već sad godinama ponavlja kao stalno mjesto u tim knjižnicama i meni je taj dio posebno drag, a to je priča o autorima, a autori su i autori koji su napisali tekst, i autori koji su ilustrirali, i autori koji su preveli. Dakle, i oni koji su preveli su nam donijeli na hrvatski te knjige koje danas možemo na hrvatskom čitati. I drugo, uvijek je priča o tome kako se to povezuje sa zemljom iz koje to dolazi, jer su to zemlje koje su neki puta nama tu relativno bliske ili su dio nekog, da velim, slavenske tradicije vrlo često, ali mi o njima gotovo ništa ne znamo, zato što kao da se sramimo toga da znamo jako puno o Litvi i o Poljskoj, za račun toga šta znamo o, ne znam, Engleskoj ili Americi. Tako da mislim da je ovo što si rekla, dakle, proširivanje jako izvan korica samih knjiga smisao ovog projekta. A to na kraju krajeva nam i odgajatelji i učitelji stalno govore. Tako je, da. Baš sam se htjela na to nadovezati. Baš kad ste rekli da se povezuju različite zanimljivosti iz zemalja iz kojih autori dolaze, iz kojih te knjige zapravo prevodimo. Ono što se recimo prošle i ove godine dogodilo u dva različita vrtića, ali na vrlo sličan način, je to da je iz našeg projekta se iznjedrio još jedan projekt koji je bio zapravo utemeljen na istraživanju različitih zemalja. Oni su počeli sa zemljama iz kreativnih knjižica, ali su zapravo na kraju završili na različitim temama, na primjer svjetske himne, zastave, grbovi, specifičnosti recimo nekih zemalja, pa su onda imali tjedan meksičke hrane, tjedan kineske hrane. Dakle, oni su uz nekoliko knjiga iz našeg projekta uspjeli sebi osmisliti još jedan višemjesečni projekt u kojem su jako puno naučili, stekli su nova znanja i iskustva, a zapravo su ih na to potaknule slikovnice koje zapravo drugdje ne mogu pronaći, jel? Tako da meni je to isto baš jako drago. Stvarno, kad vidim da ne staju odgojitelji i učitelji na samo na onim aktivnostima koje mi potičemo iz kreativnih knjižica i zadacima iz kreativnih knjižica, nego sve kontekstualno proširuju i povezuju s nekim temama za koje djeca pokazuju interes. To je ono što zapravo mene pedagoški jako zadovoljava. Tako da to je još jedan dodatan vjetar u leđa i nama. Zapravo da svake godine širimo spektar tih aktivnosti i da pokušamo ponuditi još više. Ono što se također do sad već događalo i mislim da će biti samo još više, a to je da recimo u tom školskom dijelu
su dali na poticaj onih koji ih vode ili na poticaj same djece, kako koji puta, oni sudjelujući u projektu osjetili veliki ponos i željeli su to prenijeti u svoje zajednice. Dakle, neki puta su oni koji su sudjelovali svim drugim u toj generaciji željeli pričati o tim knjigama, pokazati šta su napravili. Neki put su osmislili društvenu igru sami, mm-hmm, i onda su tu društvenu igru u svojoj školi na neki način pokušali učiniti da i drugi igraju. Ili su, recimo, htjeli govoriti o tim knjigama u lokalnoj knjižnici. Dakle, razne varijante su oni osmislili u kojima su izašli iz škola i željeli su da što veći broj djece pročita te knjige i željeli su da što više ljudi sazna. Dakle, meni se u tom smislu čini da stvarno jedna vertikala od vrtića pa do osmog razreda, ako se to na ovaj način kreativan pokrije i ako se čitanje učini zanimljivim i važnim i motivirajućim do osmog razreda, onda smo malo čudo napravili i onda dalje imaš ljude koji žele čitati. Ja ću samo spomenuti sad jednu situaciju koju sam prošli tjedan pročitala u mailu i koja mi je baš bila jako draga. Možda sam vam proslijedila, možda nisam. Ako nisam, ispričavam se, ali ispričat ću. Jedna učiteljica se javila, ima djecu u drugom razredu osnovne škole i oni su ove godine sa tom školom prvi puta sudjelovali u projektu NMK2. I ona je rekla da su učenici iz njenog razreda toliko aktivno i oduševljeno sudjelovali u projektu da je jednostavno morala ponekad zaustavljati neke njihove aktivnosti jer bi oni odlazili preširoko i ne bi stizali to sve odraditi što su oni sebi isplanirali. Dakle, ona je pustila njih da oni vode. Međutim, ona je tek sad na kraju godine otkrila zapravo otkud njima taj njihov entuzijazam. Naime, oni su prije 2,5 godine sa svojom predškolskom skupinom u vrtiću sudjelovali u projektu sa svojim odgojiteljicama. Da. I njima je to ostalo kao vrlo sretno i zadovoljavajuće sjećanje koje budi pozitivne emocije. I ona je rekla da ona nema problema ni sa čitanjem lektira, ni sa čitanjem dodatnih knjiga. Oni imaju svoj nekakav čitateljski klub pa razmjenjuju knjige, imaju kutiš gdje roditelji donose knjige u školu, pa se to tijekom godine posuđuje, vraća, mijenja i tako. I ona je rekla da su toliko dobri i čitači, toliko dobro razumiju knjige, imaju to čitanje s razumijevanjem je kod njih zaista na naprednoj razini. Ona je rekla da nekad sa četvrtim razredima nije uspjela na nastavi odraditi onoliko koliko uspije sa drugim razredom osnovne škole. I to je nevjerojatno zapravo koliko djeci to znači kad ih potaknete na pravi način i kad im ponudite i knjige koje ih interesiraju i teme koje su im bliske i aktivnosti i u kojima se oni mogu slobodno izražavati. I onda imate djecu koja vole čitati. Tako da, ja bih rekla nešto vezano uz ovo. Dakle, s jedne strane su djeca, s druge strane su odgajatelji i učitelji i knjižničari, jer i oni sudjeluju. Dakle, za djecu, kad razmišljaš, postoji nešto što se zove psihološki prediktori čitanja. I tih ima puno. Ja se sjećam kad sam pisala tu svoju prvu knjigu, onda sam razmišljala o njima i razmišljala sam hoću li ih nabrajati, detaljno opisivati itd. Međutim, došla sam do zaključka da ne želim to, nego da ću izabrati ono što mislim da je najvažnije. Reći ću zašto sam i tako postupila i koje sam odabrala. Dakle, ja sam odabrala pozitivan stav i motivaciju. Jer smatram da ako to izostane, onda je sve ostalo svejedno. S druge strane, zašto mislim da je neki puta puno važnije od toga da se sve nabroji što je važno u nekom, da velim, znanstveno-stručnom smislu o nekoj stvari, da se istakne ono što je trenutno u danim okolnostima najvažnije, zato što nam se opet u današnje vrijeme u kojem živimo sa silnom količinom informacija od kojih nam je velika većina zapravo nepotrebna, besmislena i tako dalje, mi gubimo sposobnost i djeca gube tu sposobnost da na neki način vide što je važno i što je manje važno. U tom smislu, kad se razvije kod njih pozitivan stav od vrtića, pa onda od ranih razreda osnovne škole, pa onda kasnije, ti si dobio sve. Ti si dobio sve. Dakle, to je sa strane djece. A
kad govorimo o odraslima koji s njima rade, stalno nam se praktički događa, jer kad imamo mjesečne sastanke s onima koji sudjeluju u tom projektu, onda mi njima, Daniela i ja, sa svoje strane kažemo što još mislimo da bi mogli napraviti, na koji način, na što posebno obratiti pažnju i tako dalje. Dakle, dobivaju neku vrstu podrške. Međutim, i oni govore o tome i na neki način dijele svoja iskustva, što je vrlo važno, da se osjećaju stvarno jer jesu dio jedne zajednice ljudi koja na tome radi. Ja mislim, čini mi se, pogotovo sa onima koji su već više od jedne godine, da ljudi sudjelovanjem u ovom projektu probude jednu svoju odvažnost. Da onda postanu sposobni oduprijeti se na neki način onome što im se činilo da moraju tako raditi, a vide da ne funkcionira s djecom. Da. Znalo se dogoditi da nakon ovih naših čitanja meni se jave učitelji i kažu, dobro, a kad radimo lektiru, jel onda baš moramo pročitati sve od početka do kraja, ili recimo ako postoji predstava ili ako postoji film, možemo li kroz to? Je li, naravno da možete kroz to, pogotovo ako je riječ o tekstu koji je njima izuzetno težak. Jel? Znate kakva je lektira od 5. do 8. razreda. Tako da mislim da je taj dio s odraslima i njihovom odvažnošću također vrlo važan u tom projektu. Tako da velim, meni se čini da je stvarno vrlo obuhvatan. Ono što bih možda htjela spomenuti, dakle, razlika između NMK 1 i 2 s jedne strane i NMK 3 s druge strane je razlika koja je uvjetovana sviješću o različitoj dobi onih koji se s tim knjigama susreću, o različitim potrebama za vođenjem kroz čitanje, tako da su kreativne knjižice u prvom i drugom dijelu, a u trećem dijelu je dnevnik čitanja. Ti dnevnici čitanja su puno slobodniji, puno daju više prostora samim čitateljima da pronađu u knjigama ono što se njima čini da je u toj knjizi najvažnije, i zapravo oslobađaju to njihovo čitanje bilo kakvih klasičnih stega, a opet daju im male smjernice, male neke okvire. Jer sad zamislite kad date djetetu da nešto pročita i sad kad bi mu rekli ispričaj o tome što god hoćeš. Nemam pojma. Ne znam, neki, možda neki bi, neki ne bi. Dakle, taj neki mali, taman okvir je upravo ovaj dnevnik čitanja koji neke osnovne stvari postavi, međutim onda radi na tome da se razvije kreativnost, da se naprave vlastiti projekti. I u tom dnevniku čitanja je jako puno, upravo na tome ste očito jako radili, jako puno zadataka ili prijedloga za zadatke, za poticaja, da tako kažem, koji nekakvu vrstu suradnje podržavaju, a ne individualizma. I to je također u čitanju jako važno, jer čitanje je samotni čin s jedne strane, s druge strane može biti čitanje na glas koje dijelimo, i to se u ovom projektu često događa. Koliko god je projekt divan, na to se ne može utjecati, naravno. Meni je sve više i više žao što oni koji u njemu sudjeluju, ne znam ima li iko ko je kupio više od jednog paketa za grupu, ne mogu ni zamisliti kako bi ima. Super. Dakle, uglavnom kupe jedan paket. Šta to znači? To znači da imaju jedan paket recimo možda na 10 djece. To znači ako imaju knjigu koja ima 150 stranica, oni ne mogu istovremeno pročitati. I tu se snalaze učiteljice i knjižničarke kako to s njima rade. Dakle, bilo bi sjajno kad bi makar 3-4 mogli za jednu grupu primjerka imati jednostavno, kad bi netko u ovoj zemlji prepoznao da je to projekt koji vrijedi podržati na taj način da, ajmo reći, oni koji se odluče i koji
meni odmah pada na pamet, jel? Oni koji se odluče i koji će, jer, pazi, oni trud ulažu u to. Oni moraju se odlučiti raditi na tome, jel? Da onda kaže, ok, ako ste skupili 10 djece, ne možemo vam kupiti 10, ali mi ćemo dodati još 2 paketa. Pa da makar, jel, da neko ministarstvo, agencija, škola kupi 1, a mi dodajemo još 2. Mislim, koji bi to trošak bio? Nikakav. A koji bi dobitak bio? Nemjerljiv. Dakle, evo, ja samo, ako neko nekad čuje, stavljam u nečije uši da možda bi i o tome se trebalo voditi računa. Moja sestra radi u knjižnici, baš na nabavi, i uvijek mi kaže, nije istina da ljudi ne čitaju. Mi često nemamo dovoljan broj primjeraka knjiga koje bi ljudi čitali. Imamo raznih drugih, ali nemamo dovoljan, jer nemamo sustav kupovine, otkupa i otpisivanja na kraju krajeva kad više ta knjiga nije aktualna. Ove su knjige naravno trajna vrijednost i koliko znamo one onda ostaju u vrtićima, knjižnicama, školskim za trajno i za uvijek i mogu se čitati naravno i sljedeće godine. Tako da evo, morala sam reći i taj segment na koji mi naravno nemamo nikakvog utjecaja. Čovjek bude sretan sa svakom školom, sa svakim vrtićem gdje se učitelji, odgajatelji uspiju dogovoriti s ravnateljima da se dio novca odvoji za to, ali ne može za 5. Jel? Dobro, ipak moram spomenuti da imamo pozitivan primjer za to. Postoji jedna županija u Republici Hrvatskoj koja svim svojim zainteresiranim odgojno-obrazovnim ustanovama financira komplete. Za sad je dogovor jedna skupina, jedan komplet. Dobro. Međutim, iz baš dvije škole iz te županije imamo, mislim da su sva 4 razreda bila uključena. Sjajno. I da su, mislim, sve učiteljice u nižim razredima osnovne škole su provodile projekt, sad već 2 godinu za redom. Tako da imamo, ima svijetli primjer, bilo bi idealno kad bi se i ostali tako osvijestili. Jer baš kad se vidi da obrazovne ustanove imaju vjetar u leđa i od drugih socijalnih ustanova, onda se tu zaista vidi i bogatstvo tog znanja kojeg učitelji i odgojitelji nose u sebi. Dakle, onda ako vrtić ili škola ne treba utrošiti te novce u nabavu osnovnih materijala nego nekih drugih materijala, onda se tu mogu raditi neki novi projekti, pokriti neke nove teme, napraviti neka, ne znam, neka nova poznanstva, neke nove veze sa drugim ustanovama i tako. Tako da, evo, ja se zbilja isto nadam da će netko to prepoznati. Naravno, nismo mi jedina inicijativa koja potiče čitanje. Ima još jako puno drugih izdavača i inicijativa za poticanje čitanja u Republici Hrvatskoj. I naravno i mi njih isto podržavamo, zato jer svi imamo istu svrhu, jel? Svi radimo s istim ciljem. I zaista bi bilo izvrsno kad bi se malo to dodatno populariziralo i osvijestilo. Da. Dobro, eto. Ima li pitanja? Mislim da možemo preći na pitanja, da? Ako netko ima nekih pitanja. Imam ja pitanje. Možete li nam, molim vas, pokazati jedan primjer zadatka iz dnevnika čitanja iz kreativne knjižice i objasniti? Evo, ćeš ti uzeti ovo. Evo, mogu onda ja prvo. Ja ću zapravo sada izdvojiti slikovnicu Zvonko, koja govori o djetetu koje ima 2 teškoće, ali se s njima bori zasebno. Dakle, on se jednog dana probudi, ništa ne vidi, ili se nekog drugog dana probudi, ništa ne čuje. Dakle, to je neki neurološki problem koji u slikovnici nije okarakteriziran, niti detaljno opisan, zato jer nama to zapravo kao čitatelju uopće nije važno. Važno nam je kako Zvonko zapravo doživljava svijet, vanjski svijet, kroz svoj unutarnji svijet, kroz svoje emocije i način zapravo na koji način komunicira sa roditeljima i sa ostalim osobama iz svoje okoline. I ja sam se zapravo jako bazirala na osjetilni svijet naših mladih čitatelja i sve sam kreativne zadatke u ovoj kreativnoj knjižici za tu slikovnicu bazirala na senzornim doživljajima, dakle na onome što vidimo, što čujemo, što osjetimo, što možemo okusiti, što možemo opipati. I ti su zadaci u jako puno ustanova zapravo potaknuli
cjelogodišnji projekt koji se temelji na osjetilima, što je meni jako drago. Naravno da su svi zadaci prilagođeni dobi djece između 4 i 7 godina, tako da nema puno zadataka sa pisanjem ili sa nekakvim osmišljavanjem nekakvih velikih novih aktivnosti, već se baš temelje na tome što dijete može doživjeti. Pa onda imamo puno misaonih zadataka, skupnih zadataka, igara koje se temelje na tome da se djetetu na neki način zakrije jedno osjetilo pa mora upotrebljavati ostala da bi došao do nekakvog rješenja. I to su recimo stvari koje u vrtićima radimo kroz igru, ali zapravo razvijamo i empatiju i suradnju i međusobno uvažavanje. Naravno onda razvijamo tu i neke druge stvari, jel, kognitivne različite vještine, sposobnosti i tako dalje. Dok smo u kreativnoj knjižici dva isto imali knjigu koja govori o dječaku koji ne vidi. Dakle, knjiga je Kamil koji gleda rukama. Govori o slijepome dječaku i opet, znači, o njegovom doživljaju svijeta, i tu smo se isto bazirali na tom osjetilnom doživljaju, pa su se zadaci, iako su sad malo teži jer su to još djeca koja znaju samostalno čitati i pisati, su se temeljila na tome da su oni morali prepoznati recimo Kamilova nekakva emocionalna stanja, poistovjetiti se s njime, staviti se u neke situacije u kojima se Kamil našao, pa kako bi oni reagirali, što bi oni napravili. I onda su zapravo tu, evo ovaj zadatak bih izdvojila, upoznali brajicu i morali su pokušati napisati svoje ime brajicom, dakle popunjavanjem ovih točkica recimo. To izgleda vrlo jednostavno, međutim nije baš tako jednostavno. Učiteljice su se zaista jako potrudile oko ovog zadatka i kontekstualno su ga proširile na različite druge, ne samo nastavne aktivnosti, nego i na nastavne predmete. Dakle, prolazili su taj zadatak i u likovnom, i u glazbenom, i u prirodi i društvu. Išli su upoznati u knjižnicama literaturu za slijepe i slabovidne osobe. Dakle, tu se zaista uz jedan jedini zadatak, uz jedan mali poticaj, može napraviti mnoštvo zanimljivih stvari. I to je ono što, po čemu su ove kreativne knjižice zapravo jako vrijedan dio projekta. Eto. Apsolutno, apsolutno. Ista stvar je ovdje. Evo, ja sam iz dnevnika čitanja za 8. razred. Naime, dnevnik čitanja je podijeljen tako da postoji za 5., za 6., za 7. i za 8. razred. Izvukla sam jednu aktivnost koja se zove umjetnička ekspedicija transformacija književnog u vizualno djelo. Mislim da je ovo upravo izvrsna aktivnost zbog onoga što sam prije govorila, da djeca danas jako puno više nego što je bio prije slučaj žive u vizualnom svijetu, susreću se sa vizualnim poticajima više, i naše je pitanje uvijek kako čitaju i na koji način mogu to što pročitaju pretvoriti u vizualan svijet. Dakle, ovakav zadatak, takvi zadaci postoje i za pisanje, ali meni je ovaj posebno zanimljiv zato što s jedne strane povezuje više umjetnosti, dakle osvješćuje ideju da mi o istoj temi možemo govoriti s različitih stajališta, različitih umjetnosti, da na temelju jednog poticaja, jednog predloška, da tako kažem, možemo načiniti svoje djelo koje je malo umjetničko djelo. Ako smo mi sposobni više vizualno, onda ćemo se tako odlučiti. A kao što sam bila govorila, ima neki mali okvirić. Dakle, nije prepušteno dijete samo sebi, ne mora hodati okolo tražiti po internetu kako se to radi, nego ima ovdje napisano izbor djela, kreacija okvira, priča na platnu, crtanje, riječi i misli likova, dodavanje dinamike, završni dodir. Dakle, ovdje je ostavljeno svakom djetetu ili svakoj skupini kako se odluče da sami procijene od onih djela koje su čitali koja će vizualizirati, a u kojima će nešto pisati. Dakle, tu je ta sloboda. S druge strane, dano im je do znanja kako kad se vizualizira, koji su postupci, koji su koraci na kraju krajeva, ali oni mogu napraviti 3 okvira, 5 okvira, 18 okvira, koliko god hoće okvira. Ja sam nedavno bila u prilici razgovarati sa jednom slovenskom vizualnom umjetnicom koja je objašnjavala u tom razgovoru kako neki puta
slikovnica izvrsno funkcionira kao dvostrana ilustracija, a neki puta ako je priča složena i zahtjeva više vizualnog materijala, izvrsno funkcionira kao nešto što je, da tako kažem, tabla. Dakle, šest, recimo, na svakoj stranici. Mm-hmm. To su odluke koje netko mora donijeti. Djeca koja ne razmišljaju o tome kad primaju pasivno takvu vrstu umjetnosti, počnu razmišljati kad dobiju ovakav zadatak. Dakle, ti moraš donijeti tu odluku. Je li to ta priča koju ćeš u širokim potezima oslikavati na jedan način ili je to ta priča koju ćeš u okvirima? I onda, ono što mi se tu jako sviđa, to je meni u mojoj glavi vezano recimo uz stav prema glazbi. Mislimo li da se glazbom mogu baviti samo oni koji su silno obrazovani glazbeno i koji imaju savršene sluhove i ne znam šta? Ili mislimo, kao što postoje i orkestri u svijetu, a sad postoji već i kod nas, jel? Da je svatko sposoban na neki način sudjelovati u glazbi i u crtanju. Mi imamo u školi nešto što se zove likovna umjetnost. Često u tome, kao i u glazbi, u školskom programu, zato što smo ga strašno formalizirali, ima puno više teorije nego prakse. Ovo je ono što im nudi praksu. Djeca u toj dobi žele tu praksu. Žele izraziti likovnim svijetom svoj unutrašnji svijet. Tako da, recimo, takva aktivnost se meni čini izuzetno zanimljivom, a vođena je na onaj način da im omogućuje dovoljno znanja o tome kako se to radi, a s druge strane dovoljno slobode da mogu učiniti onako kako oni misle da je najbolje. Da, samo bih se nadovezala na baš na ovaj primjer, da se svo to likovno izražavanje ili na koji god da se ovaj način zapravo ostvaruje, uopće ne treba provesti crtanjem olovkom po papiru. Uh-huh. Dakle, tu se mogu koristiti različite digitalne tehnike, aplikacije. Uh-huh. Mislim, zaista smo okruženi sad koje kakvim tehnološkim inovacijama, različitim aplikacijama za svašta. Uh-huh. Tako da se sve to može iskoristiti u smislu proširivanja medijske kulture kod djece u osnovnim školama, što je neminovno jer će se oni i onako s time sresti nekad u životu. Mm-hmm. Tako da, mislim, nekako svi mi koji se bavimo pedagogijom mislimo da je zaista puno bolje već u ranijoj dobi djecu uvest u svijet tehnologije na koristan način, da prepoznaju koje su prednosti korištenja, a ne da samo koriste zato jer svi drugi to imaju, nego da zaista s time nešto mogu konkretno napraviti i pozitivno djelovati i na sebe i na sve oko sebe. Mm-hmm. Tako da, eto, to je jedan isto mali način na koji ih možemo uvesti u nešto veliko. To je jako zanimljivo, zato što mi često zapravo dođemo u neku situaciju kad na temelju starinskih metoda procjenjujemo šta djeca u kojoj dobi mogu i zaboravimo da ako je poticaj pravi, onda mogu puno, puno više nego što nam se to čini. Mi imamo jedno iskustvo osobno. Živjeli smo u Americi neko vrijeme. Vedrana je u 6. razredu osnovne škole imala priliku ići pola godine u jednu potpuno eksperimentalnu školu koja je bila upravo ovakva. Dakle, spoj socijalnog, tehnološkog, dizajna, umjetničkog, istraživačkog, sve su radili u skupinama. 2-3 tjedna je trajao svaki projekt. Dakle, u 6. razredu bez problema djeca mogu naučiti i isprogramirati i nacrtati. Dakle, ona je upravo tada naučila te tehnike, jel? I na kraju krajeva znati kako treba nešto pripremiti da se u 3D printeru ili da se od toga napravi crtani film ili da se od toga napravi drugačija vrsta filma. Možemo ih to naučiti. I sad zamisli kakvo je obrazovanje u koji, ja ne kažem da treba sve poništiti što imamo. Nikako. Ali da se povremeno radi tako, projektno, da se povremeno integriraju umjetnost i tehnika i znanost na nekakav smislen način. Djeca se u toj dobi, što god mi mislili o njihovu odnosu prema školi, često pitaju
Ne, šta, ne ono glupo, šta će mi to trebati u životu, nego se pitaju koji je smisao toga što radimo. I kad ti njima to pokažeš zorno, taj smisao, onda oni prihvate i ono što im je malo nekad teško i ono što im je malo nekad dosadno. Dakle, to ima stvarno utjecaj na formiranje njih kao ličnost. Tako da mislim da je ovo silan dobitak. Ima li još pitanja? Imam još jedno. Evo. Zanima me, primjećujete li pozitivne učinke ovog projekta na roditelje? I koje biste savjete dali roditeljima kako da podrže ovu inicijativu i kod kuće? Pa evo, recimo s aspekta vrtićkog dijela projekta, ja primjećujem jako veliku uključenost roditelja i odgojitelji koji su koordinatori u svojim ustanovama za ovaj projekt primjećuju da su se roditelji samoinicijativno jako aktivirali jer im djeca donose kući različite radove ili slikovnice ili već neki dio projekta. Najviše što donose kući je knjižni junak kojeg razmjenjuju u aktivnosti koju provodimo u projektu, i kad knjižni junak koji dođe iz neke druge ustanove dođe u taj vrtić i onda ga svako dijete nosi k sebi kući na vikend, taj roditelj mora tog knjižnog junaka nekako zbrinuti. Znači, oni su, nećemo sad reći baš da su prisiljeni sudjelovati, ali onda zapravo tek vide koliko je djeci taj knjižni junak prirastao srcu kad ga tak sretno i raspoloženo donesu kući. Mm-hmm. Onda s njime peku palačinke. Imali smo plavu patku koja se učlanila u hajduk, išla je na dramske radionice, učila je francuski, išla je na balet. Normalno. Dakle, djeca su ju uključivala zajedno sa roditeljima, jel, u sve svoje aktivnosti koje su, oni inače u svakodnevnom životu provode. I kad je ta plava patka trebala otići nazad u svoju ustanovu iz koje je došla, oni su imali za nju oprošteni parti. I to je, roditelji su bili uključeni u organizaciju toga. Dakle, mame su pekle kolače sa plavim glazurama, tate su, ne znam, izrađivali kutije u koje će spremiti tu plavu patku da ide nazad otkud je došla. Dakle, To je ono, cijelo jedno bogatstvo novih odnosa, novih pozitivnih komunikacija koje se događaju, evo, zbog jedne slikovnice, zbog jedne patke. Tako da, mislim, to je nešto mislim, i meni kao odgajatelj je baš bio gušt kad bi roditelji došli i rekli, čujte, mi smo čitali tu slikovnicu i tu kreativnu knjižicu smo malo doma pogledali, pa mi bi ovaj zadatak s vama odradili. Ja bih rekla, može, super, kad hoćete, koji dan želite, ja ću se s ravnateljicom dogovoriti, slobodno dođite. I onda smo znali na mjesečnoj bazi imati jednom do dva puta, ovisi kako kada, poslije radnog vremena sa roditeljima radionice koje su bile bazirane na zadacima iz kreativne knjižice koje su oni sami birali. Dakle, roditeljima smo dali mogućnost da oni izaberu što će sa djecom raditi. I to je bilo od smijeha, od zabave, od dobrog raspoloženja. Dakle, uopće nije bilo bitno hoćemo li mi nešto konkretno izraditi na toj radionici. Bilo je bitno da roditelji vide koliko djeca u projektu uživaju i koliko oni kao odrasle osobe zapravo imaju dobrobiti od jedne obične slikovnice. Koja je zapravo, jel, sve samo ne obična. Tako da, evo, mislim da je taj odnos koji se gradi i ta pozitivna atmosfera zapravo najveća dobrobit, jer onda i roditelji vide da djeca napreduju. U školskom dijelu nismo uspjeli još tako probiti prema roditeljima, ali tu mislim treba i dodatan trud, zato što postoji kod nas jedna ta ideja da kad dijete krene u školu da je to njegov posao. I mislim da je to jedna od stvari koje su na neki način najlošije u odnosu između djece i roditelja kad krenu u školu. Djeca moraju razvijati u školi, i to je njihova želja, svoju samostalnost, svoju pobunu malu, što god razvojno im dođe. Međutim, s druge strane, oni trebaju roditelje i trebaju njihovu podršku i trebaju na kraju krajeva njihov uzor. Dakle, čitanje nije samo njihova priča, a pogotovo ako je to čitanje, problemsko čitanje, ako su to knjige u kojima se može razgovarati. Meni se čini, takav je moj dojam, da učiteljice koje sudjeluju i knjižničarke, da su zapravo
puno truda uložile u dosadašnjim godinama u djecu i da možda upravo ovo što ste rekli, da mi sa svoje strane trebamo osmisliti kako da im pomognemo i kako da im damo prijedloge kako bi oni mogli još više roditelje uključiti, makar u neke male segmente. Jer ovo što Danijela govori za vrtić, to bi bio san kad bi se naravno dogodilo da makar povremeno i roditelji u školi dođu. Međutim, ja ne znam dođu li i kad je, ne znam, radionica nečega STEM, što se danas jako potiče. Kao da ta zainteresiranost nekako jenja u školskoj dobi. I druga stvar koju mislim da je također velik problem u toj dobi, a to je da su roditelji uvjereni da njihova djeca moraju zadovoljavati neke zamišljene, da ne kažem umišljene, kriterije za ono što ih kasnije čeka od upisa u srednje škole itd. I strahovit teret stavljaju upravo na to, ne shvaćajući da dijete koje je zadovoljno, dijete koje je kreativno, dijete koje je naučilo na različite načine pristupati različitim zadacima, će sve zadatke riješiti bolje. Tako da, hvala vam na ovom pitanju. Mislim da je to nešto što bismo svakako trebali razmisliti kako potaknuti i u školskom dijelu. Hvala puno. Hvala. Ima li još pitanja? Ako ne, nadamo se da će se što više ljudi uključiti i što više i odgajatelja i učitelja i knjižničara se odlučiti. Možete nam reći da. O ovim novinama? Šta je to? Danijela. Možemo. Dakle, nama koje novine su promotivni materijal kojeg šaljemo svake godine u odgojno-obrazovne ustanove i u knjižnice. A svrha im je zapravo da malo pobliže upoznaju sve one osobe koje rade sa djecom sa sadržajem samog projekta. Ali ne samo da im predstavljamo knjige i o tome ne pišemo o tome što u knjigama piše, nego se trudimo dati malo uvid u ono što stoji iza knjige, a to su autori, na koji način oni promišljaju o temama o kojima pišu, tako da se ovdje mogu pronaći različiti intervjui, različite zanimljivosti o zemljama iz kojih te knjige dolaze, a koje su napisali sami autori. Uh-huh. Ima ovdje i razbibriga različitih kreativnih zadataka, koji su recimo primjeri zadataka iz kreativnih knjižica, tako da damo uvid svima onima koji bi možda bili zainteresirani za projekt da malo pobliže se upoznaju s time što tijekom cijele školske godine u projektu radimo. Ove novine nisam još vidjela, ovo su najnovije, ne? Jesu, da. Ovo su najnovije. Divno, divno. Ja moram reći kako sam puno bila i po školama i po knjižnicama u zadnjih nekoliko godina. Onda u početku mi se činilo kako je moguće da nisu svi već čuli za ovaj projekt. Došla bi negdje i onda bi se ispostavilo da oni ne znaju uopće da taj projekt postoji. Sad se to događa sve rijeđe i rijeđe, ali još uvijek pomalo ima. Tako da, mislim, očito je to da dobar glas se daleko čuje, pa onda oni koji su sudjelovali prošle, pretprošle godine i žele sudjelovati dalje i kažu svojima da im je to... Jer znate, ljudi koji rade s djecom, ljudi koji su pedagoški orijentirani, žele najbolje, stvarno žele da i djeci i njima bude što bolje u tom zajedničkom bivanju i kad nađu ruku pomoćnicu, a ja mislim da ovaj projekt je takav, kad nađu svoju zajednicu u kojoj se dobro osjećaju, onda to cijene, tako da to je najvažnije. Eto da, slažem se. Hvala. Hvala svima i veselimo se jeseni. Da, da, ja se zaista jako veselim da, jeseni. Da, da. Mislim da ove godine opet smo nadmašili sami sebe izborom knjiga i naše kolegice iz Slovenije također baš jako pažljivo biraju knjige zajedno s nama, tako da, eto,
meni su te knjige sve koje sam do sad pročitala stvarno bile jako zabavne i vrijedne, mislim da su zaista jako vrijedne, jer svaka obrađuje vrlo posebnu temu, tako da eto. Thank you.